Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Kroatika. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Ovih je dana po nalogu Državnog tajništva za vjerske i narodnosne odnose Ureda Vlade Fond Gabor Bethlen objavio natječaj za financiranje rada nevladinih organizacija priznatih narodnosti u Mađarskoj, pa tako i Hrvatske. Cilj natječaja je podržati rad i aktivnosti narodnosnih nevladinih organizacija u očuvanju identiteta, u našem slučaju hrvatskog, njegovanje kulturnih dobara i materinskog jezika, hrvatskih običaja i zastupanje hrvatskih narodnosnih interesa. Ključni je pridjev hrvatski. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Kemljanski kamenčići, naslov je tjednog komentara iz pera Timee Horvat. U Semelju je otvoren Hrvatsko-mađarski kulturni dom u kojem je uloženo više od 200 milijuna forinti. Svečano je otvoren i predan na uporabu, a ovim zdanjem Semelj izrasta u središte u kojem će se prožimati i međusobno nadopunjavati hrvatska i mađarska kultura. Hrvatska u suradnji s Hrvatskim šumama, Hrvatskom gospodarskom komorom i Hrvatskom turističkom zajednicom nastupa na najvećoj svjetskoj izložbi lovstva i prirode Jedno s prirodom. I hrvatska ministrica poljoprivrede Marija Vučković posjetila je Budimpeštu i sastala se s mađarskim ministrom poljoprivrede Ištvanom Nogyom. Hrvatska državna samouprava započela je drugu fazu izgradnje Hrvatskog vrtića, osnovne škole i učeničkog doma u Santovu, ustanove koja je od 2000. godine u njezinu održavanju. U okviru projekta koji se ostvaruje potporom mađarske vlade, postojeća zgrada učeničkog doma bit će proširena suvremenim učionicama za više razrede, kuhinjom, blagovaonicom i drugim društvenim prostorijama. Potporom vlade Mađarske ostvarit će se projekt vrijedan bruto 755 milijuna 135 tisuća 134 forinti. Tradicionalni međunarodni književni susreti Koljnofa po 13. put su odigrani sa štacijama u Petrovom selu, Gornjem Četaru, Koljnofu i Celju. Na gradičansku avanturu selektor je pozvao književnike iz Hrvatske, Tomislava Domovića, Božicu Jelušić, Sanju Knežević, Zdravka Seleša te iz Bosne i Hercegovine Nadu Đerek. Gostima koje je vodio Tomislav Marijan Bilosnić pridružili su se i književnici i novinari iz Ugarske i Austrije, među njima Robert Hajsan i Dorotea Zeihman. Gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević sudjelovao je na međunarodnom skupu Budapešt Forum, a delegacija Kubanje na 56. Vinkovačkim jesenima. Joško Jurinković postao je časni građanin sela Umoka, a na 89. gradišćanskom hrvatskom shodišću u Celju bila je i kiseška grupa Hrvatov, Bizonjaca i Koljnofaca koji su ponovno i ove godine došli k cilju. U Barči je održana peta međunarodna podravska fišijada, a potpisan je sporazum o suradnji Gospodarsko-trgovinske komore Velike Kaniže i Obrtničke komore Koprivničko-križevačke županije. Bili smo i na 13. državnom hrvatskom malonogometnom kupu održanom u Lukovišću. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Kroatika. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Kroatika. Slijedite i našu video platformu TV Kroatika. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Kroatika. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskoga glasnika.